Na Firulama ispred KBC-a Split čeka nas Dragana Eterović. Dragana, kakvo je stanje troje ozlijeđenih? Jesu li teško opečeni? Svo troje ozlijeđenih stigli su u splitsku bolnicu sa teškim opeklinama. Jedan muškarac je životno ugrožen i on je spojen na respirator. Drugi je hrvatski državljanin 81. godište, a treća osoba je strana državljanka 87. godište. Koliko smo čuli od momka kojeg smo zatekli na benzinskoj postaji, on nam je ispričao zapravo kako je on izbjegao tragediju. Otišao je do toaleta, ostavio prijatelja u autu, čuo je neku buku, galamu, izašao je vani, vratio se nazad i zatekao je sve u plamenu. Vidio je prijatelja zapravo kako teturajući pokušava izaći iz auta u plamenu. Bio je u stanju šoka i sav opečen. No više informacija o stanju svih ozlijeđenih imat ćemo sutra kada će nas o svemu izvijestiti iz splitske bolnice. Dragana, zna li se uopće kako je došlo do ove nesreće? Zašto se vozač uopće zabio u benzinsku postaju? Ono što znamo prema izjavama svjedoka da je auto doletjelo na benzinsku postaju stvarno velikom brzinom, a to smo i sami mogli vidjeti na samom mjestu nesreće. Dakle, na samom izlazu s autoceste nije bilo tragova kočenja, a i vozač koji je smrtno stradao, koji se zabio taj agregat, kočio je tek pred samu benzinsku, se tek tu vide tragove kočenja. Neki očevidi su nam kazali da zapravo njemu glava bila na volanu. Sad je to sve neslužbeno teško utvrditi, što zapravo daje naslutiti ili je spavao ili je bio u nesvijesti. No sve to više utvrdit će zapravo policijski očevid i istraga koja će potrajati vjerojatno i sutra, a u svemu će pomoći i video nadzor koji je postavljen na benzinskoj postaji. Tvrtka koja je u vlasništvu te postaje obavijestila da su oni do daljnjega zatvoreni i naravno izrazila sućut obitelji poginule i poželjela brz oporavak stradalima. Hvala ti puno, Dragana, na svim ovim detaljima ove stravične priče.